Sve što je građeno i činjeno bilo je s ciljem stvaranja uvjeta za život naših žitelja primjeren 21. stoljeću, kao i za stvaranje uvjeta za snažan gospodarski razvoj. I opet moram istaći, u svemu što smo radili imali smo snažnu potporu hrvatske vlade, svih ministarstava, državnih poduzeća i agencija. Na tom putu bili su nam istinski partneri. Zato se danas usudim reći da smo u novom razdoblju, da činimo nove korake, kapitaliziramo dosadašnji rad, stavljamo u funkcije ono što je izgrađivano. Prepoznati smo kao županija povoljnog poslovnog okruženja, naše zone kao moderne, opremljene i spremne za poduzetništvo novog doba. U prilog tome ide i podatak da u županiji imamo porast broja zaposlenih, obrta i poduzeća. Požega, naša slavonska Atena, uskoro će imati fakultet. U Lipik već dolaze izvrsni mladi stručnjaci iz cijele Hrvatske kako bi se školovali i osposobljavali u Centru za umjetnu inteligenciju. Prepoznao ih je i Microsoft. Mnogi od njih ostaju u Lipiku, otvaraju svoje tvrtke temeljene na vrhunskim znanjima, znanjima budućnosti. U prekrasnoj Požeško-slavonskoj županiji, bogatoj kulturnim i prirodnim potencijalima, ne čude ulaganja u turizam, novi akvapark Šuma, s daljnjim ulaganjima koji će još jače pozicionirati našu županiju na turističkoj karti Lijepe naše. I zato sam se usudila reći da već živimo novo razdoblje i baš zato ne smijemo i nećemo stati. I uvjerena sam kako ćemo za sve što danas činimo i što ćemo sutra činiti i nadalje imati potporu hrvatske vlade. Ispred nas su 4 godine u kojima imamo ogromnu šansu okrenuti negativne demografske trendove, ostvarivati visoke stope rasta BDP-a i nastaviti trendove rasta broja zaposlenih koje bilježimo unatoč COVID krizi. U tom kontekstu daljnjeg razvoja naše županije i dalje očekujemo podršku u provedbi svih naših lokalnih politika, posebice u dijelu privlačenja investicija i investitora u našu županiju. Jer samo razvoj gospodarstva može okrenuti negativne demografske trendove. I onda će i Slavonija, u punom smislu riječi, biti sredina ugodnog življenja, sredina po mjeri čovjeka.